Fordem kaserne, fordem grosentor, soi stari mici On tsekka svoju Lili Marlen, al Sprache sprahe onnik sersten, a voli Lili Marlen, a voli, Lili Marlen. Kad je čuo korak u daljini njen, mjesto guten abend, on reče fider zen. Ona čudno gleda, a on mirno šten, o jadna lili marlen, o jadna lili marlen. A jadan gusto